Da li ste ikada osjetili da vam neko ne govori istinu, ali niste mogli tačno odrediti šta vas je navelo da tako mislite? Ljudski instinkt je snažan, ali ponekad nam je teško razlikovati istinu od laži. Ljudi lažu iz različitih razloga, kako bi se zaštitili, izbjegli sukobe ili manipulisali drugima. Kroz stoitsku filozofiju možemo naučiti kako ostati mirni, sabrani i svjesni kada prepoznamo te suptilne znakove laži. Stoicizam nas uči da ne reagujemo burno na nepravdu, već da razvijemo mudrost i kontrolu nad svojim emocijama. Danas ćemo se baviti znakovima koji nam mogu pomoći da shvatimo kada nas neko ne govori istinu, a kako nam mudrost stoicizma može pomoći da se nosimo s tim. Jedna od osnovnih stvari koju treba razumjeti je da ljudi često pokazuju nesvjesne znakove kada lažu. Njihovo tijelo, govor, pa čak i način na koji se ponašaju, može otkriti mnogo više nego što njihove riječi ikada mogu. Ipak, stoici nas uče da budemo oprezni u svojim zaključcima. Ne smijemo odmah osuditi nekoga na osnovu jednog znaka, već se osloniti na našu sposobnost promišljanja i mirnog posmatranja situacije. Jedan od ključnih pokazatelja da vas neko laže može biti promjena u govoru. Kada osoba počne iznenada mijenjati ton ili brzinu govora, to može biti znak nervoze. Laž zahtijeva puno mentalnog napora, a ljudi se često bore da održe konzistentan način govora dok izmišljaju informacije. Stoici nas uče da ne reagujemo odmah, već da pažljivo posmatramo. Ako primijetimo ovu promjenu, važno je da ostanemo smireni i ne dopustimo da nas to izbaci iz ravnoteže. Još jedan suptilan znak je izbjegavanje kontakta očima. Mnogi ljudi, kada lažu, imaju tendenciju izbjegavati gledati u oči druge osobe, jer ih to podsjeća na moralnu težinu njihovih riječi. Ipak, stoici bi nas podsjetili da ne pravimo nagle zaključke. Ponekad ljudi mogu biti nervozni iz drugih razloga, a ne samo zbog laži. Ključ je u posmatranju cijele slike i kako se ponašaju, šta govore i kako se to uklapa u širi kontekst. Nervoza može biti izražena i kroz tjelesni govor. Ljudi često postaju nemirni, mijenjaju položaj tijela, trljaju ruke ili lice, ili se igraju s predmetima oko sebe. Stoici nas postiču da budemo svjesni tih znakova, ali također da ostanemo pribrani. Naš cilj nije odmah razotkriti laž, već prikupiti informacije na temelju kojih možemo mudro odlučiti. U stoicizmu naš unutarnji mir je na prvom mjestu, ne dozvoljavamo vanjskim događajima da nas izbace iz ravnoteže. Govor tijela često odaje mnogo više nego riječi. Stoici su bili svjesni toga da naše emocije često vode do nesvjesnih reakcija, pa su učili kako razviti svijest o vlastitom tijelu i reakcijama. Kada primijetimo da neko izbjegava direktne odgovore, okreće glavu u stranu dok govori ili pokazuje neobičnu nesigurnost u pokretima, to može biti znak da nešto nije u redu. Međutim, stoicizam nas uči da ne postanemo opsjednuti analiziranjem svakog detalja, već da razvijemo širu sliku situacije. Jedan od manje očitih, ali vrlo važnih znakova laži je prekomjerna detaljnost. Kada osoba počne davati previše informacija, to može biti znak da pokušava nadoknaditi nešto što nije tačno. Lažovi često preopterećuju svoje priče detaljima kako bi zvučali uvjerljivo, ali upravo to može biti pokazatelj da nešto nije u redu. Stoici bi nas savjetovali da slušamo sa smirenim umom i pažljivo primijetimo kad priča postane previše kompleksna ili zvuči kao da je unaprijed pripremljena. Još jedan znak koji ne treba zanemariti jeste promjena ponašanja. Ako primijetite da se neko ko obično govori direktno i sa samopouzdanjem iznenada povlači ili postaje neobično defanzivan, to može biti znak da nešto skriva. Stoici nas podučavaju da kroz razum i promišljanje dolazimo do zaključaka, a ne kroz pretpostavke. Dakle, prije nego što donesemo sud, trebamo razmotriti sve aspekte. I na kraju, možda najvažniji znak laži je unutarnji osjećaj. Stoici su vjerovali u važnost intuicije, ali su nas također podsjećali da intuicija sama po sebi nije dovoljna. Potrebno je balansirati između osjećaja i logike. Ako osjećate da vas neko laže, umjesto da odmah reagujete ljutito, stoicizam nas uči da odvojimo trenutak, razmislimo o situaciji i odlučimo kako ćemo dalje postupiti.
Kroz stoitsku filozofiju razvijamo vještinu zadržavanja unutarnjeg mira i kontrole nad našim reakcijama, čak i kada nas neko laže. Umjesto da dozvolimo da nas laži povrijede ili izbaci iz ravnoteže, učimo kako da kroz mudrost i smirenost postupamo u takvim situacijama. Laž je, na kraju krajeva, refleksija slabosti osobe koja laže, a ne nas koji smo prevareni. Kroz stoitsku praksu možemo naučiti kako da ostanemo mirni, mudri i sabrani čak i kada se suočavamo s neiskrenošću drugih. Sve u svemu, prepoznati laž je umjetnost koja zahtijeva pažljivo posmatranje, strpljenje i promišljanje. Stoicizam nas uči da ne dozvolimo da nas tuđa neiskrenost izbaci iz ravnoteže, već da koristimo te situacije kao priliku da ojačamo svoj unutarnji mir i mudrost. Razvijajući svijest o ovim znakovima i primjenjujući stoitske principe, možemo se efikasno nositi s ljudima koji ne govore istinu, a da pritom ne narušimo svoj emocionalni sklad. Stoici su vjerovali da nas vanjske okolnosti ne trebaju određivati, već da unutarnji mir dolazi iz naše sposobnosti da racionalno pristupimo životnim izazovima. Kroz posmatranje ovih znakova laži možemo razviti vještinu razlikovanja istine od obmane, ali najvažnije je da zadržimo kontrolu nad svojim emocijama. Na kraju, laž je test naše sposobnosti da ostanemo smireni i pribrani, a to je upravo ono što stoici oduvijek naglašavaju: kontrola nad sobom je ključ do sretnijeg i ispunjenijeg života.